Bog, ja sam Gordana Lukačić, a ovo je moj najnoviji roman koji nosi naslov Totalna zavrzlama. Ovo nije moj prvi roman, ali je to prvi roman koji je ušao u finale prošle godine, 2021. za nagradu Zvonko književnog društva za djecu i mlade. Ove godine, zahvaljujući mojim urednicama Silviji Šesto i Snježani Babić-Višnjić, je i ukoričen u ovom lijepom izdanju. To je roman koji govori o situacijama raznim u obitelji, od onih vrlo ozbiljnih do vrlo komičnih. U njemu se mogu pronaći i oni koji idu recimo u 4. razred, mogu se pronaći i bake i djedovi i roditelji, zato što su svi oni zapravo vrlo dobro opisani u romanu. Ja sam za danas odabrala jedno poglavlje koje ću vam pročitati i nekako sam vezana uz bake, pa će to biti poglavlje koje opisuje jednu super baku. Frizeraj. Ona je malo čaknuta, ali simpatična. Tako su govorili o mojoj baki Elviri. Međutim, baka je bila daleko od čaknutosti i živjela je punim plućima. Obožavala je mene i Marka, kao i svoj skuter. Nakon što je popila gorku crnu kavu i popušila cigaretu, što možda uopće ne bih smjela spominjati jer pušenje je štetno, stvarno jako štetno, sjela bi na skuter i otišla na tržnicu. Kaže da nije luda da nosi u rukama ili vuče torbu na kotačiće, kad sve može staviti u bisage i kao dama dovesti kući bez imalo muke. Sjede bakine kose bile su oštre i upravo zbog toga ih je držala skupljene u rep, jer ako bi ih raspustila, stršale su na sve strane, a to joj se nije sviđalo. Što se tiče odjeće, baka nije odudarala od ostalog svijeta. Jedino, nikada nije odjenula traperice na rupe. Kaže da ne može razumjeti kako ljudi mogu davati novac za dronjke, kako je ona zvala poderanu odjeću. Govorila je da ih ne bi odjenula nit da joj plate. Nemam ja ništa protiv da baka ne nosi traperice na rupe, jer stvarno i nisam vidjela neku njezinu vršnjakinju u takvim hlačama. Često znam s velikim zanimanjem kopati po bakinu ormaru. Ona se ne ljuti, a ja sve stavim na mjesto kako sam i našla. Naravno, nakon što je pitam, bi li mi posudila ili dala nešto što mi se jako svidi. U njezinu ormaru pronašla sam takvih super komada kakve ne možete naći ni u Zari, ni u H&M-u, ni u Max Mari, gdje mi mladi ne kupujemo. Ali znamo kakvi se komadi odjeće nude. Ni u second hand dućanima. Unikati. Nešto je šivano prema mjeri, baš prema bakinu stasu, a neke hlače i košulje kupovala je kao mlada na svojim proputovanjima po drugim zemljama. Naravno, na skuteru. Što se tog skutera tiče, i sama je rekla da to nije najbolji odabir za putovanja. To vam je gotovo kao bicikl. Samo malo luksuznije, ali za putovanja su mnogo bolji motori na kojima se možeš lijepo zavaliti gotovo kao u automobilu. I naravno, skuter koji vozi danas nije onaj s kojim je odlazila u inozemstvo. Taj je, kako ona kaže, odavno dao svoje. Baka se nije šminkala, ali je jako dobro izgledala. Kaže da je s fazu šminkanja prošla u mladosti. Mama se šminka, a mladost je iza nje. Zaključujem da to nije isto kod svih osoba. Ovisi o tome kako se osjećaš izvana i iznutra. Baka Elvira imala je svjetlu put s pokojom pjegom. Nisu bile baš sitne, pa ih ne mogu nazvati pjegicama. Smeđe oči i pogled kojim bi prostrijelila i onemogućila za daljnji razgovor onog
koji joj je učinio nešto nažao. A ako razgovara s osobom koja je dobra, pogled joj je blag i kroz oči joj se vidi sva nutrina i sva njezina dobrota. Njoj šminka stvarno nije bila potrebna. Usne nisu tražile ruž, ni obraz rumenilo. Ponekad se malo zarumenjala, ali to je bilo od šibanja vjetra dok juri na skuteru. Ili, ako bi žurila pješice po stubama, nestrpljiva da dočeka dizalo. Odjevala se zanimljivo, ali nikad nametljivo. Nosila je sve ono što je imala u ormaru, jer s godinama se nije udebljala, a niti smršavila. Još se veselile suknje od trapera, jednako kao i elegantne haljine koje je odjevala kad bi išla na koncert ozbiljne glazbe. Imala je jednu koja mi se posebno sviđala, ali uvjerila me da, iako pristaje mom stasu, ne pristaje mojim godinama. Baka i ja bile smo iste tjelesne građe, samo što je njena koža bila malo tanja od moje i naborana. Moji mišići bili su čvršći od njezinih, ali u samoobrani bakini bi se sigurno bolje snašli. I kao što sam već rekla, kosa joj je bila sjeda. A ja sam baš u fazi kad bih svoju prirodno nezanimljivo smeđu najradije pretvorila u roza ili zelenu. Baš bih voljela da jednom sretnete moju baku i pojedete s njom kolač, jer ako je sretnete, ona će vas sigurno pozvati u slastičarnicu. I ona zna da nije dobro da mlade zove u kafiće gdje se puši i pije. Toga dana, o kojem želim nešto reći, a nikako da krenem, jer zaneseno pričam o bakinu izgledu i naravi, skuterirala je gradom, jer je sigurno nešto trebala obaviti i ugledala je mog tatu, ispred frizerskog salona. Budući da tata baš i nije bio tip koji odlazi u frizerski salon za žene, osim ako ne taji od obitelji da ga ponekad ponesu ženskaste stvari, što mi je sasvim u redu kod drugih, ali moram priznati da bi mi malo zasmetalo kod vlastitog tate. Jer on ima svog bricu, tako to baka kaže, kraj veterinarske ambulante. Baka se zaustavila tik do njega. Nema kod bake mile lale. Znatiželja treba biti zadovoljena. Nevene, što ti radiš ovdje? Iznenađeno i bez pozdrava pitala je baka. Dobar dan, a evo, svi mi ponekad dođemo na mjesta na kojima nismo bili. Imao sam teške slučajeve u ambulanti i sad malo lunjam da se opustim. Najlakše je tako ne misliti. Aha, nisam nikad mislila da za tebe postoje teški slučajevi, ali da, to je logično, iako se nikada nisi žalio. Završila je baka, sjela na skuter i rekla see you later, alligator, pa nestala. Vrapca je nestala, parkirala je skuter u susjednoj ulici i prikrala se tako da je mogla vidjeti što tata radi, a da on nju ne vidi. Ako ovo potraje, ukočit će joj se vrat i automatskom kretnjom popravila je kosu koja se nekako našla na njezinim očima. Srećom, stajala ispod krošnje drveta koje je pravila hlad. Nije se htjela nasloniti na drvo da ne propusti ključni trenutak, pa da u neprirodnom položaju, nalakčena na vlastito koljeno, virila je skrivena iza stabla i djelomice zaklonjena zgradom. Tata je prošetao do prvog ugla, a onda se vratio pred frizerski salon. Baš kako je baka i pretpostavila. Šetao ispred salona, gore, dolje. Nije bio nervozan, nego je morao utući vrijeme. Otac veterinar stoji pred ženskim frizerskim salonom. Stvarno neshvatljivo. Minute su prolazile. Baku su počela boljeti križa.
bez obzira na to kako joj je dobra fizička kondicija. No, kad se nekog posla uhvatiš, onda ga moraš odraditi do kraja, posebno ako je važan. A baka Elvira je smatrala da je jako, jako važan. Nakon 20 minuta, od kako se baka povukla u susjednu ulicu, vrata frizeraja su se otvorila. Izašla je postarija gospođa sasvim neprimjerene frizure za današnja vremena, nakovrčane kose i vjerojatno dobro našpricane lakom za kosu kako se forma ne bi pokvarila pri prvom povjetarcu ili spavanju. Tata joj se nasmiješio, pozvao taksi i pomogao joj da uđe. Oboje je sjedilo na stražnjim sjedalima. Baka je čekala da krenu, a onda se i ona na skuteru priključila u promet. Pravi je peh što ju je zaustavilo crveno svjetlo na semaforu, pa im je izgubila trag. Ovdje je poglavlje gotovo, ali tek sad kreće ono što je zanimljivo, pa ću vas pozvati da knjigu posudite u biblioteci i pročitate sebi i svojim najmilijima.